Dobro jutro. U ovo predivno jutro. Lijepo je biti zajedno kao crkva, kao zajednica sveti, kao oni koji traže, slijede Isusa Krista. On je naš stvoritelj. Po njemu smo stvoreni i za njega smo stvoreni. I zato dolazimo iz nedjelje u nedjelju njemu dati hvalu i slavu koju on jedini zaslužuje. Zato ćemo pjevati njegovo imeno. Doći ćemo pred njega s našim molitvama, zahvalama, slavljenjem. Pjevajmo njegovo imeno dalje. Blagoslivljaj Jahvu, dušo moja, i sve što je u meni, sveto ime njegovo. Blagoslivljaj Jahvu, dušo moja, i ne zaboravi dobročinstva njegova. On ti otpušta sve grijehe tvoje, on iscijeljuje sve slabosti tvoje, on ti od propasti čuva život. Krunite dobrotom i ljubavlju, život ti ispunja dobrima, ko orlu ti se mladost obnavlja. Jer kako je nebo visoko nad zemljom, dobrota je njegova s onima koji ga se boje. Kako je istok daleko od zapada, tako udaljuje od nas bezakonja naša. Kako se otac smiluje dječici, tako se Jahve smiluje onima što ga se boje. Jer dobro zna kako smo sazdani, spominje se da smo prašina. Dani su čovjekovi kao sjeno, cvate ko cvjetak na njivi. Jedva ga dotakne vjetar i već ga nema, ne pamti ga više ni mjesto njegovo. Ali ljubav Jahvina vječna je nad onima što ga se boje i njegova pravda nad sinovima sinova. Nad onima što njegov savez čuvaju i pamte mu zapovjedi da ih izvrše. Jahve u nebu postavi prijestolje svoje i kraljevska vlast svemirno obuhvaća. Blagoslivljajte Jahvu svi anđeli njegovi, vi jaki u sili što izvršujete naredbe njegove, poslušni riječi njegovoj. Blagoslivljajte Jahvu sve vojske njegove, sluge njegove koje činite volju njegovu. Blagoslivljajte Jahvu sva djela njegova, na svakom mjestu vlasti njegove. Blagoslivljaj Jahvu, dušo moja. Amen. Bog te nije zaboravio. On uvijek misli na tebe i ne zaboravlja svoje dijete. Brine se o svemu što se događa u tvom životu. Kad život postane težak, možemo se osjećati kao da nas je Bog zaboravio. Možda dugo čekate odgovor na molitvu, dijete koje će biti začeto, problem koji treba riješiti, šansu za napredovanje. Što god je vaš problem, jedno je sigurno. Bog vas nije zaboravio. Bog je jako dobro upoznat s vašim životom. Služite Bogu koji je izbrojio sve vlasti na vašoj glavi. On zna detalje vašeg života još bolje nego vi. On nikada ne gubi dodir s vašim srcem i zbog toga uvijek možete imati nadu. Čak i ako ne možete vidjeti što Bog radi, možete vjerovati da već djeluje u vaše ime. Ništa mu nije previše teško, nijedan izazov nije prevelik, nijedan detalj nije premalen. Suprotno zaboravljanju je misliti na nekoga, a Bog misli na vas, sada, u ovom trenutku i u svakom trenutku. Niste sami, niste zanemareni. Zaustavite se na trenutak i pustite da vas ta stvarnost uhvati za srce. U nastavku su 4 biblijska stiha koja će vas podsjetiti koliko Bog misli na vas. Prvo, Bog će ispuniti svaku vašu potrebu. A Bog moj ispunit će svaku vašu potrebu po bogatstvu svome, veličanstveno u Kristu Isusu. Filipljanima 4.19. Drugo, ništa vas nikada neće odvojiti od Božje ljubavi.
Uvjeren sam doista, ni smrt, ni život, ni anđeli, ni vlasti, ni sadašnjost, ni budućnost, ni sile, ni dubina, ni visina, ni ikoji drugi stvor neće vas moći rastaviti od ljubavi Božje u Kristu Isusu Gospodinu našem. Rimljanima 8:39. Treće, nikada vas neće napustiti niti ostaviti. Budite srčani i hrabri, ne bojte se i ne preplašite se od njih, jer Gospod, Bog tvoj, ide sam s tobom. On te ne pušta i ne ostavlja. Ponovljeni zakon 31:6. Četvrto, Bog nikada ne zaboravlja na svoju djecu. Njegovi ste. Izaija 49:15 kaže: zaboravi li žena djeteše svoje, ne smiluje li se plodu tijela svojega, a da bi ga i zaboravila, ja ne zaboravljam tebe. Ja sam kao mali isto tako znao imati neobične snove i jedan od mojih neobičnih sna je bio da letim. Ne znam da li ste vi kad sanjali da letite. Letite bez ičega, samo raširite ruke i letite. I to je meni bilo jako zanimljivo, jako sam volio tako letjeti. Jedva sam čekao taj san kad ću letjeti, jer to tako bilo zanimljivo, toliko bilo uzbudljivo, gore, dole, pa i ničega se nisam u cijeloj toj priči bojao. U tinejdžerskim danima, ne znam da li zbog toga, sam bio potaknut stvarno da crtam te neke letjelice, da je konstruiram, pa to mi je isto bilo onak, zamišljao sam kako bi to sve skupa moglo letjeti, malo sam proučavao neku literaturu. U ono vrijeme nije bilo interneta da bi to sve mogli naći na internetu kod danas naši mladi, nego smo razne časopise i knjige gledali kako bi došli do nečeg takvog. Vjerojatno po Božjoj providnosti u vojsci ondašnje sam završio u Beogradu na Batajnici na aerodromu. Pa sam onda iz prve ruke mogao učiti o avionima i kako avioni lete. I onda sam bio još bliže tom koraku da stvarno jednog dana letim sa tim nekim velikim letjelicama. I stvarno moj prvi let se desio sa helikopterom tamo na aerodromu i bilo je jako izbudljivo letjeti prvi put. To je bilo ovako malo neobično. Helikopter je drugčije leti nego avion, on se okomito diže, pa onda letite, pa onda taj vojni pilot je znao da nas malo može prestrašiti, pa smo onda letjeli ovak, pa sam gledao dole ovog mojeg vojnika, onda sam ja bio dole, pa on gledao mene ovak, pa smo se malo bojali, pa smo onda išli u nebo. I onda je helikopter kao stao gore, pa smo onda padali dolje prema rijeci, iznad Dunava smo letjeli, valjda gdje nas niko ne može vidjeti, valjda se ove znali da ne smije baš negdje u gradu tako letjeti, pa bilo nas je malo strah, ali bilo jako, jako uzbudljivo za mlade ljude. Puno adrenalina. Ček Mladen, molimo se za onoga brata, će bio drugi put na operaciji tumora. Budemo se molili za njega, svakako. Hvala kad si to rekla. No, 20 godina kasnije nešto se promijenilo u mojoj valjda glavi. Išao sam prvi put na jednu konferenciju u Njemačku. Do Frankfurta smo letjeli pravim avionom, veliko uzbuđenje i kad sam došao do tog aviona to je bilo strašno. Kao inženjer puno toga sam naučio kad sam vidio da je to jedna masa metala sa velikim kotačima i da to teži, poslije sam pogledao na internetu 75 tona i da to mora se dići u zrak i kad smo se počeli dizati, počeli smo se tresti, pa se onda avion počeo naginjati, ja sam mislim da mu pali, pa onda smo išli prema Frankfurtu pa se još više trešlo, neke turbulencije su bile. A onda kad smo počeli slijetati, onda smo bez zraka ostajali kako smo propadali. I to sad neću vas plašiti, danas letimo od aviona, inače ima sretan završetak, čisto da znate. Ali za mene je to bilo jako, jako traumatično iskustvo. Nikako ono što sam imao prije kao tinejdžer, nikako ono što je bilo u vojsci. Kad sam se sad vraćao iz Amerike, vraćao sam se avionom koji je težio 250 tona kad je pun goriva i putnika. A prošli put sa Airbusom 380 on teži 590 tona. Znači to je ovak malo pozamašno. Recimo to kao da stavite 590 svojih automobila koje imate, koje teže tonu, jednoga na druga, pa onda to netko digne ovak u zrak. Sad onda kad se to počne tresati, kad to počne usporavati, kad to počne drhtati, kad to počne poskakivati, onda se pitate, I onda sam se ja u nekim početcima pitao, zašto se naginjemo, zašto se tresemo, zašto ovo, zašto ono, pa mi je bilo dosta onak čudno. Onda me Jura još hrabri, još više Neven Katičin koji je rekao, niti jedan avion ti nije gore ostao, ništa ti nemoj bojati, svi ti oni ovak ili onak dođu
dođu dole, ali to je nekoj, valjda zbog toga jer sam previše toga znao o tome kako avion leti, zašto leti i kolike su to sile i tone. Ja sam nekako htio pilotu i pomoći, nekad bi se on naginjao, ja sam probao na stolicu iti na drugu stranu, sam da se ne bih previše nagnao na ovu stranu, jer ako gledate kroz prozor dole, onda ovako vidite strašno, ne. No, onda sam shvatio nešto kasnije da ipak ja nisam pilot, da ako se ja nagnem u sicu, ne budem niš pomogao 75 tona teškoj letjelici da se ona ispravi, nego prepustiš se pilotu, jednostavno svoju tu malu vjeru moraš staviti u pilota i nadati se da oni ipak znaju. Sad kad nam je Ryan završio za pilota, zadnji set ispita je bilo 14.000 pitanja, znači ne 140, ne 1400, nego 14.000 i ne da morate znati pola, morate znati sve. Znači nema tu greške, sad kad je na specijalizaciji za novi avion, novih 10-15.000 pitanja, odgovora morate znati, tako da nije to samo tako. Sad kad sam išao za Ameriku, u Frankfurtu, lijepo smo sletjeli, sad je već to jedna druga priča, ne? Ryan me tu puno hrabri oko tih nekih stvari, ne? I hoćemo mi krenuti za Ameriku i veli pilot, morat ćemo malo sačekati jer nam je jedan od kompjutera u kvaru. Aha, kaj bomo sad? Pa budemo zamijenili kompjuter pa budemo dalje letjeli. Odmah ti se javlja pitanje, ne? Aha, što ako taj kompjuter baš se pokvari kad mu iznad oceana, 3 sata sim, 3 sata tam, more oko tebe, ovo ono. No opet, hvala Bogu da imamo Ryana, pa ga ja pitam, ne, rekao, čuj, kompjuter nam se pokvario. Je li to strašna greška? Znam da je strašna kao inženjer, da ako ti se kompjuter pokvari, a on služi da avion leti, ne. Veli, ništa se ne brini, tata, 4 takva kompjutera su ti u svakom takvom avionu. Ako se jedan pokvari, moraju ga zamijeniti jer on sa 3 leti dobro, sa 2 leti dobro i sa 1 leti dobro, ali da bi bilo 100% sigurno, onda treba imati sva ta kompjutera pa da bi onda sve bilo super. I onda kad bar ja kad sam taj strah sve skupa prevladavao godinama, sad mi je recimo jako uzbudljivo kad slijećemo, jer kad slijećete, avion onak obično propada, idete sa velikih visina na te neke niže visine gdje su malo veće turbulencije, onda često se propada, pa onda vam je onak lijepo kad skočite, pa onda se na krilima zaostavite. Sad kad smo išli doma, Jura nas je pratio na ovome mobitelu, sve to vidite, ne, veli, zakaj se vrtite, zakaj ste se vrtili iznad Karlovca? Ja rekao, bilo je veliko nevrijeme, su nam rekli, iznad Zagreba. I sad kad smo se mi spuštali sa 10.000 dole, doslovce smo propali na 10 metara, kao da je nekom maljem lupio po repu aviona, tako se sve streslo, svi smo skočili, dobro, bili smo svezani. I onda neka djeca zavrišta, jedna curica veli, tata, kak je bilo super, hoćemo još, dajte još, ne? A ovi drugi, šuti, nećemo još, jer nije baš bilo ugodno. Ali velim, to je jedan sad predivan osjećaj kad znate, aha, to ipak leti, tu su ta krila, na krilima, kad su krila tu, znači ono bude zaustavilo, lijepo budete sletjeli i tak smo mi lijepo sletjeli. Često mi u nekim našim životnim situacijama isto smo u području vjere, jednako kao kad vjerujete da pilot koji pilotira avion bude došao na cilj, da bude sve u redu, ili vjerujete tim krilima, ili vjerujete tim mašinama, motorima koje sve to skupa tere. Neki će reći, pa da, možda ja jesam vjernik, možda ja nisam vjernik, ali svi koji smo jutro sjeli na ove stolice, ja vjerujem da ste vi puni vjere, jer ste u vjeri sjeli i da ni jedna stolica ne bude popustila. One stolice koje su malo klimave, ako ste slučajno sjeli na klimavu stolicu, onda ste provjerili koliko je ona klimava i ako je malo klimava, opet ste u vjeri sjeli da bude izdržala. Tako da u tim nekim malim stvarima u životu mi često jesmo u području vjere. A u životu tvojem i mojem postoje puno ozbiljnije stvari ili ciljevi od toga da li ćemo u vjeri sjesti ovoga jutra na stolac ili ne. Tko ili što vodi tebe do tvojega i mojega životnoga cilja? Iako mi kao ljudi imamo različite životne ciljeve, želje, svi imamo jedan konačni cilj koji nam je, možemo reći,
sudbina. Jednostavno tom cilju ne možemo izbjeći, a to je susret sa živim Bogom na sudnjemu danu. Neki u to vjeruju, neki to ne vjeruju, vjerovali ili ne, ali to je činjenica, jer ako smo stvoreni ili ako živimo, ako postojimo, čak i znanstvenici vele da sve skupa ima svoj kraj. Biblija nas ohrabruje da sve skupa to nije ništavilo, nego da je Bog s one druge strane. Znači, svi imamo taj konačni cilj, veli riječ Božja, svima nam se naći na Božjemu sudu gdje ćemo dati račun što smo za zemaljskog života učinili, dobra ili manje dobra. Svima nam se naći na Božjemu sudu i onda postoje te dvije krajnosti, opet neki žele vjerovati to, neki ne žele vjerovati to. S jedna krajnost je raj, zajedništvo s Bogom, on se naziva dakle rajom, nebeska stvarnost gdje je radost, mir, veselje i sve ono što Bog obećaje i ono što mi naslućujemo u našem srcu. To je ono zbog čega je Nevenka jutro spustila svoje suze, jer se raduje tom danu, tom trenutku. Ili druga realnost, bili mi to svjesni toga ili ne, priznali mi to ili ne, to je vječno odvojenje od Boga, što opet Biblija naziva paklom. To nije ona priča kao što vidimo na slikama ognjeno jezero, makar Biblija daje tu sliku ognjenog jezera, pa onda svi oni koji su zločesti bili idu u pakao, nego pakao je vječno odvojenje od Boga, jer ljudi koji ne žele, koji preziru, koji mrze Boga, koji psuju njegovo ime, kako će biti u zajedništvu s njim? Zato, drugim riječima, kakvi smo na zemlji ili kojim putem idemo na zemlji, tamo ćemo i biti. Drugim riječima, ti i ja odlučujemo ovoga jutra, možemo reći, da li ćemo biti s Bogom u tom zajedništvu gdje je radost, mir, veselje, ljubav i tako dalje, ili ćemo ti i ja odlučiti da ne budemo s Bogom, da nam to smeta, ne želimo to vjerovati, ne želimo to prihvatiti i reći ćemo, ok, ja želim biti daleko od Boga. To vječno odvojenje od Boga naziva se, riječ Božja naziva paklom. Jedna slika koja mi je pala na pamet je otprilike, ispunite brojeve lota, 10 milijuna eura se dobiva, ispunite, izvuku vaše brojeve i vi ste sretni, ali onda ste skužili, ste zaboravili platiti. I grizete nokte. Koliko je malo trebalo, koliko je samo malo trebalo da ja to učinim i nisam i sad sam vječno udaljen od te neke moguće potencijalne sreće. Ako ste u avionu, kao ja, ili Jura kad idemo, ili kad ste vi išli negdje, kome treba povjeriti ili vjerovati naše putovanje? Tati i mami koja nas vode za ruku u avionu? Tata, mama, ali sve će biti dobro, sve samo ti sjedi. Ili susjedu koji sjedi pored tebe na stolcu, vi ste već letjeli, ja sam letio, nemate se čega bojati, sve je super, ne? Ili oni koji bezbrižno spavaju za vrijeme leta, ili oni koji se dobro zabavljaju, kome ćete vjerovati? Molim? Najpametnijem koje je u avionu? Znate, uvijek je neko najpametniji, sve zna, ja sam svašta znao u avionu, pa sam se zbog toga bojao. Onima koji su najrečitiji, kojima sve budu vam rastomačili, cijelo vrijeme nešto pričaju, sve znaju. Ili stjuardesama koje vam tam fine kavice donose, fine one male avionske ručkove koji se svi zgražaju. Ili ću u avionu vjerovati svim putnicima koji su oko mene, jer oni sigurno znaju, jer ako svi idu, onda idem ja s njima pa bude već nekako, ne? Ili kako Ružica veli, ću svoju vjeru da ću stići na taj cilj ipak staviti u pilota, jer ipak on zna kako, kuda, kamo i zašto. Kome ćemo, dakle, mi, ti i ja povjeriti ostatak svojega života? Našem susjedu, najpametnijim ljudima, svojim roditeljima, svojoj djeci, vodećoj političkoj stranci, medijima koji nam govore kako treba živjeti, mudrosti ovoga svijeta, često znanstvenici vele što je, što nije. Nevenka je ovoga jutra povjerila svoj život Kristu koji kaže ja sam put, istina i život. Isus Krist je taj pilot, možemo reći, u koga je Nevenka stavila svoju vjeru. Jer ako on zna put, ako on zna što je istina, ako je on istina, ako on je život i daje život, onda je dobro svoj život staviti njemu u ruke. Veli Isus, tko mene slijedi, sigurno neće ići po tami. Kako će ići ostatak ovoga života? Kako ću ga provesti?
Veli Isus, ako mene slijedite, sigurno nećete ići po tami. Što se dešava kad hodamo po tami? Spotaknemo se i padnemo. Ja sam se volio sad šaliti na ovom mom putu po Americi, rekao, znate što mi je najveći problem bio? Što? Sve super, sve divno, sve krasno, sve osigurano. Svaki treći dan sam spavao u drugom krevetu, praktički kod druge obitelji. Ne? Što je najteže? Najteži problem bi bio, najveći problem, kad se u noći probudite u mraku. Di je WC? To je najveći problem. Ne? I onda, ajde sad ti nađi svjetlo. Onda sam si uvijek imao sat na ruci, posvijetlio sa satom, aha, dobro, sad sam tu. Ne? Ako hodamo po tami, lako je naći WC. Ali u životu, ako smo u tami, gdje ćemo, kako ćemo, kuda ćemo. Nevenka je svoju vjeru stavila u Krista jer Isus kaže, tko bude vjerovao i pokrstio se, bude se spasio. Nitko od nas ne želi propasti. Da sad u vrijeme ovog popularnog koronavirusa, koji je ne znam zašto toliko popularan, da mediji vele i da je to istina, da vele, samo reci vjerujemo u Isusa i bit ćeš zdrav od temperature. Temperatura će nestati, svi, vjerujte mi, svi ljudi bi digli ruku, rekli bi vjerujemo u Isusa, samo da mi prođe temperatura, samo da ne budem bolestan. Naša vječnost je puno ozbiljnija od povišene temperature. Gdje ću ja biti kad dođe moj dan? Da li ću biti sa svojim milima i dragima koji su mrvicu svoje vjere stavili u Krista, koji su to vjerojatno svjedočili svojim životom, ili ću biti tvrdoglav i reći idem ja svojim putem, ne trebam Krista. Zašto Krist? Rekli smo već par puta ovoga jutra u Kološanima 1.15 kaže da je Isus savršena slika Boga nevidljivoga, da je on prvorođenac svakoga stvorenja, jer je u Kristu sve stvoreno, sve na nebu, sve i na zemlji, i vidljivo i nevidljivo, bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo poglavarstva, bilo vlasti, sve je stvoreno po njemu i za njega, on je prije svega, i pazite, sve se u njemu drži u redu. Zašto Nevenka nije stavila vjeru u Muhameda, u Budu, u ne znam koga drugoga? I to su samo ljudi koji su živjeli na ovome svijetu ili slike nekakvih božanstava. Ali Isus Krist, veli, on je savršena slika Boga nevidljivoga. On je bio na zemlji, on je bio na križu za tebe i za mene, ali još više od toga, on je, veli, po njemu smo stvoreni i za njega smo stvoreni. I veli, i on je prije svega, prije stvaranja svijeta i sve se u njemu drži u redu. Muhamed, Krist, neki spoređuju, Muhamed je kao vaš Isus, ne? Nije istina, Isus je Bog koji je bio prije Muhameda, prije stvaranja svijeta. Isus po Kristu se čitav svemir drži u redu. Dobro je njemu staviti svoj život u ruke. U Lukanom evanđelju, danas smo to isto spominjali, ona priča poznata u Isusu, kad Isus kaže o izgubljenoj ovčici. Veli, tko od vas ako ima 100 ovaca pa izgubi jednu, ne ostavi u pustinji 99 i ne ide za izgubljenom dok je ne nađe. A kad je nađe, stavi je pun veselje na svoje ramena, te čim dođe kući pozove prijatelje i susjede te im rekne, radujte se sa mnom jer sam našao svoju izgubljenu ovcu. Kaže vam, toliko će biti veće veselje na nebu zbog jednog grešnika koji se obrati nego zbog 99 pravednika kojima ne treba više obraćenja. Veliko veselje, rekli smo još danas, na nebu, u ovoj crkvi. I mnogi koji poznaju Nevenku, eto, zamolili su da se, ako se može ovo snimiti, da je vide u Americi, jer su čuli njezinu priču i žele biti dio te priče, pa smo zato angažirali našeg snimatelja da bude ovdje s nama, da dožive i oni što se danas dešava ovdje i da oni se mogu radovati sa Nevenkom. Veliko veselje jer se još jedna izgubljena duša našla. Nije, oni koji znamo Nevenku, nije Nevenka bila loša osoba, daleko od toga, bila je dobra osoba, ali dobri ljudi trebaju Krista. I zločesti ljudi trebaju Krista. Ti i ja trebamo Krista, kakvi god da jesmo, što god mi mislimo o sebi. A da bi svoj život predali Kristu, zato je potrebna i određena hrabrost. Veli riječ Božja da je velika, Isus kaže, velika je navala na kraljevstvo nebesko. Svi bi htjeli te darove koje Bog nudi,
Ali veli, samo hrabri dobivaju ili zadobivaju kraljestvo nebesko. Velika je hrabrost potrebna. Veli, Nevenka prije 2 mjeseca imala je taj san. Ja sam rekao, Nevenka, koliko ćeš izdržati? Ako ti je Isus rekao u snu, pazi da ne bude kasno. Ne? Što ja znam koliko imam dana? Da bi se to desilo, kad nas Isus zove, ja vjerujem da sve nas Isus zove svaki dan, što moramo najprije učiniti? Najprije se moramo dogovoriti sami sa sobom. Jel to meni treba? Jel to stvarno istina? Jer Isus zaista put, istina i život? Jer Isus zaista daje meni život vječni? Jer On zaista umro za moje grijehe na križu? I kad se borimo u tim nekim našim unutarnjim borbama, to je kao da rušite one zidove koje treba srušiti da bi krenuli dalje. I u prvom redu taj možda jedan od najvećih zidova je naša tradicija. To je prvi problem s kojim se svi mi skupa susrećemo. I onda kad gledamo našu tradiciju, ljudi koji nas okruže, divni, dragi ljudi. Kad dođu Amerikanci tu, oni su oduševljeni, ne znamo samo kao crkvom, nego ljudima u gradu, u Varaždinu, Međimurju, u Zagrebu, na moru. Oni su oduševljeni. Veli, kak je vaša divna kultura, divan ste narod. Ne? Ali da li taj divan narod ide u dobrom smjeru? Koliko ima laži, krađe? Koliko ljudi je danas u crkvi? Koliko ljudi ovoga jutra slavi nebeskog Oca kao mi, recimo, ovdje? Ne? Koliko ljudima je danas važnije nedeljni ručak, nedeljni sajam, nedeljna šetnja, nedeljna ovo, nedeljna utakmica, bilo što nedeljno, samo da ne budu sa zajedništvom sa onim kojim je dao život vječni. I onda nas ljudi pitaju, zar smo svi mi onda oko vas u krivu? Ako ne žive ti oko nas po riječi Božje, nažalost, mnogi su onda u krivu. Druga optužba koja ide na naš račun je, pa vi nemate tako veliku organizaciju, instituciju, stoljetnu tradiciju, veliko bogatstvo kakvo imamo neki mi. Zar je onda važnije bogatstvo, tradicija stoljetna ili živa riječ ili mala crkva koja živi po Božjoj riječi? Ili nas je malo, ne, vas je malo, nas je puno, ne, vele nam, ne. Što veli Isus? Širok put vodi u propast. Ne da bi Isus to htio, nego to je činjenica. Ljudi koji ne žele Krista idu, nažalost, u propast. Veli, a uzak je onaj koji vodi u život vječni i malo ih je koji ga nalaze. Onda bi neko rekao, onda, dobro da smo ovak mali, da je ovo mala zajednica, jer vjerojatno smo mi ti mali koji ga nalazimo. Ne? Ali Kristova želja je da taj mali put bude zaista, taj uzak put da bude širok za mnoge mase, da dođu do spasenja, do spoznaje. Tradicija. Meni je trebalo 2,5 godine da se dogovorim sam za sobom, upravo zbog tradicije. Nisam htio zamijeniti, recimo, kaput Kristove crkve za kaput gdje sam bio prije u Rimokatoličkoj crkvi. Htio sam biti siguran da je Isus zaista taj put, da ne dolazim ovdje samo zato jer mi je tu ljepše, jer ne znam, toplije, jer se griju radijatori, jer Ružica, ne znam, donese one perece, katica, orahnjače, ne znam, kaj smo još takve neke stvari znali jesti. Pa tu se lijepo jede, hladneti, ne dobro, neki to ne želite, ne volite, ne. Daleko, daleko od toga. Ja sam htio znati da li je to zaista istina i trebalo mi određeno vrijeme da se to posložim u mojoj glavi. Drugi problem koji nam se javlja je, ja sam dobar čovjek. Ja sam stvarno bio dobar čovjek, ne. Nisam ja bio kao oni tam susjedi, ne, moji neki i danas. Ali, ako se ja kao dobar čovjek usporedim sa Isusom, ja sam veliki grešnik. Veli Pavao, ja sam najveći grešnik među njima koji sam se obratio, jer je čak progonio i crkvu. Ja sam dobar čovjek. Veli da je, to je kineska mudra, veli da je put u pakao popločen dobrim nakanama. U Hitlerovoj Njemačkoj dobra je nakana bila za njemački narod da su oni bolji od drugih. Oni su rekli, mi smo nad rasa iznad svih drugih, mi smo bolji. I što se desilo? Veliki
pakao za mnoge. Ili, ja sam se u ono vrijeme smatrao dobrim vjernikom, gotovo svake nedjelje sam bio u crkvi. Ne? Veli Isus, da. Veli, ustima si me priznavao, ali tvoje srce je bilo daleko. Zašto? Jer nisam poznavao Isusa Krista. Ili, ono što se dešava kod nas, tradicija tumači riječ Božju, a ne riječ Božja tradiciju. Vele, kad vam se želi neka stvar opravdati, veli, pa naš narod već godinama ide tim putem. Naš narod već godinama u to vjeruje. Ne? Taj narod u avionu već godinama želi pilotirati avionom. Kamo da spilotirali? Samo jedan zna koji je tamo sjedi naprijed gdje se ide. Riječ Božja mora tumačiti našu tradiciju, a ne da tradicija tumači riječ Božju. U Americi sad kad sam bio, pričao sam s jednim ocem koji ima 3 kćeri i veli strašno što se sad dešava u toj novoj američkoj tradiciji, u toj nekoj novoj ideologiji koja se gura na sva moguća velika i mala vrata, takozvana rodna ideologija. I neki vele, pa dobro, ako se ti osjećaš ovak, budi onak, ako se ti sjećaš ovak, budi onak, ako si ti muško pa se osjećaš žensko, budi muško. I onda su djeca zbunjena, veli, u vrtićkoj dobi im se već to plasira te ideje. Ne? I veli, tata je bio revoltiran jer je učiteljica onda u školi došla s tom idejom da tam neki dečkići su rekli da su sjećaju curice, pa da smiju ići u ženske WC-je, odnosno u svlačionice kad se djeca preskidaju za tjelesne. I veli, tata je poludio. Naravno su ovi dečki rekli da su cure samo zato da budu vjerojatno škicali cure kad se preslače. I tata je išao, veli, ja sam išao tamo, veli, čak i televizija došla i medija, veli, no, jeste pobjedili? Veli, mlade, nismo, jer djeca imaju pravo na takve gluposti, jer rodna ideologija ide u tom smjeru. Ne? Gdje je tu zdrav razum? Gdje su te normalne ljudske vrijednosti koje su nam utkane u sve moguće kulture? Tako da ono što narod misli da je dobro, ono što tradicija misli da je dobro, treba usporediti sa riječi Božjom. Riječ Božja nam govori što je dobro, što nije. Ne zato jer je riječ Božja protiv nas. Nije riječ Božja protiv rodne ideologije. Riječ Božja je protiv manipulacije s djecom, a i s nama velikima. Drugi problem koji nam je problem kad trebamo doći do vjere u Isusa Krista je ljepota religioznosti ili tvoje i moje tradicije. Ima toliko lijepih stvari u našoj tradiciji da je to, ne znam, od čišćenja bora, do adventskog vijenca, do uskršnje šunke koje nam se uskoro priprema i suši. Mi kad imamo naše Amerikance, mi volimo tu tradiciju, pa onda tu skuhamo uskršnju šunku, pa i hrena, pa i jajca, pa ne znam kaj što ide uz to, kolač, one, luka. Nemaju oni tak. Mi onda njima govorimo kako je naša tradicija bolja od njihove, jer oni toga nemaju. Ne? Pa nemaju ništa, mi onda to pokažemo. Ne? I nije problem taj dio tradicije, ne? Nego je problem kad ta tradicija određuje tvoje spasenje. Ne? Recimo, ako zapališ svijeću, onda će ovo biti sveti prostor. Figo, neće biti ovaj sveti prostor ako zapališ svijeću. Ako zapališ svijeću, bit će svjetla u ovom prostoru. Ovaj prostor će biti svet ako smo ti i ja sveti, jel tako? Ili ako na grobu zapalite svijeću za pokojnika, da mu svijeća svjetli put prema vječnosti, nećemo ta svijeća svjetliti u put vječnosti, nego palimo svijeću iz poštovanja prema pokojniku, recimo. Ne? Znači ima dobrih tradicija, ali ima tradicije koje nas odvajaju. Ne? I sad kad sam ja bio mali, ja sam jako volio prošćenja. Ne? Kako se to u Zagorju veli? Prošćenja, ne? Kaj su prošćenja? Koja teologija stoji iza toga? Znamo, ne znamo. Uglavnom ne znamo. Ne? Nije. Nego, kad je prošćenje, znači dolazi oproštenje grijeha za čitavo selo taj dan i za sve vaše prijatelje koji dođu na misu ili k vama na ručak. Ne? Pa ideja je jako dobra. Ne? To je prošćenje, to je oproštenje grijeha za to selo. Ne? I to je super. Ne? I sad, ja kao dijete, ja sam jako volio to, jer bilo je prijatelja, djece, uvijek dobrih kolača, dobroga mesa, ne? I to je bilo jako lijepi odbičaj. Poslije mi je... Gvirc je bio. Evo, Renata, ja svaki put kad je u Čakovcu Prcinkulovo, teško za reći, ne znam kako to uopće ljudi dojde na to kad je tako teško reći, idemo na gvirc, ne? Znači dobri običaj,
dobre stvari. Ne? Ja sam volio to oproštenje i kad sam se obratio mi je malo falilo. Rekao, mi nemamo nešto takvoga u našim crkvama. Ne? No kad sam malo odrastao, onda sam skužio da je to bila velika muka za moju mamu, jer bi ti neki gosti rekli, aha, sam 3 vrste mesa ste, mi znamo i po 5 imate, ne? Pa je onda sljedeće godine mama morala i roštilj u 3 raditi, koja inače ne radi roštilj, a jeli smo u 12, ne? Onda je u 3 mora biti roštilj i još neka večera da bude tih 5 vrsta mesa. Ili bi rekli ti isto neki gosti, aha, 5 vrsta kolača ste složili, mi znamo tako po 8 do 10, znate, mi vam to jako volimo, ne? Znate, i oni su vam fini i ovi su vam fini, ne? Mislim sam nekome to rekao u crkvi, isto jedna pohvala je bila, veli, došli su na prošćenje, ne? Znači da nam bude lijepo, aha, vi imate s lusonitkama krov pokrivene. Dobro je to, ali crep morate imati, ne? To sam tek kasnije shvatio da su takvi razgovori bili. To je mamu jako, jako mučilo. Znači ona se trudila da blagoslovi nekoga, a stvari non stop je dobivala loše te primjedbe, ne? I sad kako sam ja se obratio, meni je falio taj lijep dio prošćenja, ne? Zakaj mi nemamo nešto takoga? Tako nisam shvatio kako smo tu u Varaždinu imali crkvu i u Zagrebu, da i mi imamo skoro svake nedjelje prošćenje. U stvari, to zajedništvo, veselje. Koliko smo mi ručkova zajednički imali, roštilja koliko imamo, čak smo i roštilj sagradili, ne zato da bi, ne znam, sad mi bili bliže Bogu, nego želimo biti zajedno. Želimo se družiti, želimo blagosloviti jedne druge. Pa evo sad naše srijede su prošćenja, jer naravno imamo riječ Božja koja daje oproštenje grijeha, ali imamo lijepo zajedništvo oko finih delicija koja nam se, donesu. Ili, zadnji veliki problem, kada idemo prema Kristu je naša obitelj, naši najbliži. Tu se često mi svi skupa borimo što će nam reći muž, žena, što će reći moji prijatelji, što će reći moja djeca, brat, sestra. I mnogi u strahu od toga ili jer ne mogu riješiti taj problem, odustaju, nažalost, od vjere. Ili, čak Isus kaže, tko se ne odreče oca ili majke, radi mene nije me dostojan. Kako je to mogao reći? Za njemu otac, majka nisu vrijedni? Daleko od toga. Isus to kaže da nas ohrabri da bez obzira što će reći tvoj otac, tvoja majka, tvoj prijatelj, brat, sestra, bilo ko, protiv vjere, protiv tvojega, mojega spasenja, da ustrajemo, jer ako mi ustrajemo u vjeri, što će se desiti? Mi nećemo napadati naše bližnje, nego ćemo se moliti za naše bližnje, bit ćemo im blagoslov i prije ili kasnije naše bližnje budu se približili k Bogu ako ćemo mi živjeti po Duhu Svetom. I onda, umjesto da se mi odustanemo od vjere, mi ćemo se približiti vjeru, mi ćemo i naše bližnje približiti vjeri i onda ono će biti što je Nevenka rekla i onda ćemo jednog dana licem na licem svi biti u zajedništvu pred velikim Bogom. Zar to nije puno bolje? Zato Isus kaže, nemojte se odreći radi mojega imena niti pred ocem, niti pred majkom, nego ustrajte u vjeri, jer ćete vi biti blagoslov za svojeg oca, za svoju majku. Tako je Neven doveo svoju mamu, jel tako? U crkvu. Neven vas je dopeljao, jel tako? Ne? Super, ne? Koliko je Ružica se moli za svoje bližnje, dan i noć. Ne pušta ih, ne? 20 godina je prošlo, 15 godina, tako svejedno, ne? Ona želi da oni budu tamo gdje će Ružica jednog dana biti. I zato je naša Nevenka hrabra. A i mi koji smo prihvatili Krista smo hrabri. Jer smo stavili Krista na prvo mjesto i to nam postaje najbolja odluka u životu. Predivno je roditi dijete, predivno se udati i oženiti. To su najveće stvari koje dobivamo na ovom svijetu, ali kruna svega toga je da se predamo Bogu, Kristu. Jer onda ćemo svoju djecu, svoje supružnike, svoje braće, sestre, prijatelje, mi dovesti u vječnost do Krista i bit ćemo u zajedništvu svetih. I još jedan san za kraj. Nije onaj moj, kak sam letio, kak je to bilo lijepo, nego evo još jedan Nevenkin san. Veli, sanjala sam Isusa. Evo ovako mi Isus izgleda. Imao je dugu kosu i bijelu haljinu poput snijega. Sjedio je na podu prekriženih nogu. U svom krilu imao je veliku posudu do pola napunjenu zemljom.
Zatim je tužno rekao kako mu fali još plodne zemlje da napuni svoju posudu do vrha. I ja sam se sjetila kako sam dan prije svoje teglice dopunjavala svježom plodnom zemljom. Na to sam potrčala i izvadila svu tu novu zemlju i donijela je Isusu. On je bio presretan što je mogao napuniti svoju posudu. Veli Nevenka, što znači taj san? Samo dobro, ne? I dala je dobro tumačenje, veli, pa ja sam ta koja Isusu donosim plodnu zemlju. Da će biti više ploda, više roda. Ti i ja, ako smo otvorena srca prema Bogu, ti i ja ćemo biti oni koji će Isus koristiti da bude što više ploda i roda u tvom i u mom životu, njemu na hvalu i slavu. Problemi? Naravno da ćemo ih imati kao kršćani. Nevenka će sad imati dosta problema u životu. Od prijatelja nekih, takozvanih susjeda možda, nekih drugih. Budemo se dizali, budemo padali, bude ovako, bude onako, jel tako? Kršćanski život nije garancija da će svi problemi nestati, nego da ćemo uz Božju pomoć znati kako rješavati te probleme. Ružica, gdje bi vi bili da nije bilo Isusa vašeg života danas? I Zvonko mi je napisan, jer znam priče. Ne? Gdje bi Zvonko bio danas? Ne? Ružica je jednom rekla, ja ne bi više bila među živima koji je teret, breme ona nosila. Zvonko sigurno ne bi bio među živima s obzirom na teret, breme koje on nosio. Gdje bi ja bio? Gdje bi vi bili? Ali s Kristom, otvorena srca, poniznoga duha, dozvoljavamo da se Božji Sveti Duh nastanjuje nama i da nas on vodi. I onda imamo život. A sve to možemo na temelju vjere. Veli riječ Božja, ako svoju vjeru stavimo u Krista, on će nas zaista voditi. Da. Pa evo, kad ste to spomenuli, neki vele, evo da mi po drugi put krštavamo ljude, to nije istina, jer i Bibliji stoji da je samo jedno krštenje, a krštenje se odvija na temelju vjere. Znači, da bi neko bio dio Božjega naroda, Božje crkve, mora vjerovati, mora biti svjestan svojih grijeha, treba prihvatiti Kristovu žrtvu kao jedno rješenje, da ga Kristova žrtva na križu opere od grijeha i onda se tek može krstiti. Ne? Tako da onda je to za neke opet sablazan, ne? I ono što smo prije rekli, ako svi tako rade, pa onda valja tako mora biti. Ali ako riječ Božja veli, ako Krist koji nam daje život veli da nije tome tako, nego da treba stvarno osoba ispovijediti svoju vjeru, kao što smo to jutros čuli, ne? Onda ja ipak prihvaćam riječ Božju uz dužno poštovanje prema kulturi u kojoj živimo i prema tradiciji u kojoj živimo. Zato Nevenka je jutros izabrala Krista. Ja jutros biram Krista. Ja vjerujem da svi mi zajedno jutros biramo Isusa da ga slijedimo. Amen. Na stražnjem zidu pekare u jednom gradu bile su napisane sljedeće riječi. Stari kruh nije tvrd. Teško je ne imati kruha. Nadamo se da pekar na taj način nije htio opravdati prodaju starog kruha. No, jedino je istina, svatko tko je ikada bio istinski gladan, dobro razumije što to znači. Mnogo godina smo imali obilje kruha i kako odmah postajemo nezadovoljni ako se nešto promijeni, pa više nije po našem ukusu. Trebamo biti zahvalni Bogu za njegovu dobrotu. No što je sa našim kršćanskim kruhom života? To jest s Kristom i njegovom riječju. On sam, Isus je rekao,
ja sam kruh živi koji je sišao s neba. Hranimo li se svakodnevno tom duhovnom hranom? Ili nam ponekad riječ Božja izgleda stara ili pretvrda? Bog je u pustari hranio izraelski narod manom. S vremenom im je ona dojadila, bila je uvijek ista. No, bez nje ne bi mogli opstati. Za nas je Gospodin Isus Krist jedina hrana koja hrani unutarnjeg čovjeka. Ako joj dopustimo da svaki dan dopustimo da svaki dan govori našim dušama, ostaje uvijek svježom. Tada iz dana u dan sve je bolje upoznamo Gospodina i vidimo sve više i više njegove ljepote i slave. Sve se više radujemo sigurnosti svog spasenja i nije nam teško vjerno ga slijediti. Bez te hrane naš životni put kroz ovaj svijet bio bi nezamisliv. Zato zahvalimo našemu Gospodinu. Svemogući vječni Bože, hvala Ti za današnji dan, hvala Ti za ovu milost koju si nam dao, Gospode, da se danas na poseban način možemo sjetiti u kruhu i vinu koje žrtve na križu. Hvala Ti što se Tvoje tijelo lomilo na Golgotskom križu za nas grešne ljude, Gospode. Hvala Ti što si Ti kruh koji se blaguje na nebo. Hvala Ti što si Ti kruh koji hrani cijeli svijet. U Isusovo ime Te to molimo i zahvalimo. Amen. Bože, hvala Ti za ovo posebno jutro. Hvala Ti da si Ti kako bi ovdje nazočan po svom Svetom Duhu. I hvala Ti, Bože, da si nas Ti ovolikim obiljem ovoga jutra blagoslovio. Eto, ja Te molim, Bože, za našu novu sestru Nevenku. Eto, Ti je blagoslovi, Ti je vodi, Ti je čuvaj. I Bože, hvala Ti da je ona već ovih godina koja je bila s nama, bila veliki blagoslov svima nama, posebno svojoj obitelji, Bože. A sada Te molim da kao Tvoje dijete koja je prihvatila Tvoju žrtvu na križu, da zaista bude blagoslov mnogima, da ta plodna zemlja koju ona donosi i koju svi mi zajedno donosimo pred Krista, zaista rađa sa puno dobroga roda. Molim Te to u Kristovo imenu.